Jeste primijetili vođenje utakmice Jakina i vođenje utakmice Pixija? Dakle, imate jednog trenera koji je stabilan, koji zna vladat svojom ekipom, koja ga slijedi, koja je uređena. Imate Pixija koji je drugi dio igrao desnog bočnog, odnosno većinu utakmice se primao za glave, komentirao suđenje. Dakle, odavao je nervozu, odnosno ne vlada situacijom. To su bitne stvari, jer treneri, odnosno izbornici na klub, svojim govorom tijela pokazuju igračima zapravo kako se trebaju ponašati. Dakle, ako si ti nervozan, ako gestikuliraš, onda ste vidjeli i srpsku reprezentaciju, igrače kako ulaze u konflikte i slične stvari. Naravno, izuzev Čake i Šačirija koji imaju nekakve osobne animozitete, možda i logične, ali vođenje momčadi je iznimno važno. Ta neverbalna komunikacija je jako važna.